Gospodine Isuse Kriste, molimo te za sve one koji duševno i tjelesno nisu slobodni. Udijeli im svojom ljubavlju snage za daljni put i primi njihove žrtve kao doprinos istinskoj obnovi svoga kraljevstva. Daj nam uvidjeti kako po tvojoj krvi svaki gubitak može postati dobitkom. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i prepusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bjaše na početku, tako i sada i zasada,
i u vijeke vjekova. Amen. Pozdrava rode Krisove, svjedoci Božje ljubavi, iz kojih krca rumena sve teže, teže potokom. Drugo tajstvo. Gospodin proliva krv u smrtnoj borbi u maslinskom vrtu. A kad je bio u smrtnoj muci, usrdnije se molio. I bijaše znoj njegov kao kaplje krvi koje su padale na zemlju. Gotovo ništa ne očituje Isusovu ljudsku slabost tako jako kao njegov smrtni strah u maslinskom vrtu. Sada se više nitko ne treba stidjeti ako ga obuzme strah. Sin Boži sam je toliko trpio u smrtnoj muci, da se znoj koji ga je oblijevao pretvarao u kapljice krvi, koje su tekle iz njegovo tijelo. Isus je do najdublje srži pogođen grijehom i izdajstvom. Njegova ljudska narav htjela bi izbjeći patnjama kojima ide u susret, ali ljubav prema Otcu pobjeđuje. Ne moja, nego tvoja volja neka bude. Isus pokazuje svima onima koji se u napasti osjećaju slabima i osamljenima, kako će nadvladati strah. Pošto se usidrio u volju očevu, Sin čovječi postiže unutarnju slobodu, te bez straha i s potpunim mirom promišljeno ide u susret izdajniku i izručuje mu se. Isuse, molimo te za sve one koji izdvajaju i žive u strahu. Ne da im tražiti oslonca i utjehe u samima sebi ili u drugim ljudima, nego u volji očevoj. Sve nas učini spremnima prihvatiti očevu volju u svakom trenutku, kako ne bismo po prošlosti ili budućnosti bili zapleteni u krive i nepotrebne brige. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasada, i u vijeke vijekova. Amen. U svjetlom i svjetljajnije, od duši zamir i smije, odaremo badraže sve, od mednog sača slađe sve. Treća pasija. Gospodin prodava krv i biće valjan. Tada je pusti Baranu, a Isus se ispiče vana, preda da se razapne. Pošto je Isus izdan i uhvaćen, vuku ga od suda do suda. Konačno ga Pilatus suđuje na bičevanje, iako mora priznati da na njemu ne nalazi nikakve krivice. Čovjeka ništa ne pogađa tako jako kao kriva osuda i nepravda. To je unutarnja groza koja još povećava strašne tjelesne muke bičevanja. Isus se za tuđe krivice daje i sudarati do krvi. Ne tuži se, ne buni se. Ljubav zna podnijeti i nepravde i udarce. Da, ona pod njima raste. Gospodine, molimo te za sve one koji su krivo optuženi ili moraju prihvatiti nepravedne kazne. Progovori im ti po svojoj krvi i daj im shvatiti da njihova krv neće biti uzalud prolivena ako je prikažu zajedno s tvojom. Daj nam svima shvatiti i dublje razumjeti kako se mir ne postiže silom nego s otkupiteljskom patnjom. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoje, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasa, i u vijeke vijekova. Amen. Koliko pada bičeva u sudnici po Isusu, koliko kapi krvavi iz tijela teče ranjenog.
Četvrto tajstvo. Gospodin proliva krv kod krunjenja trnovom krunom. Svukoše ga pa ga zaobrnuše skrletnim plaštem. Spletoše zatim vijenac od trna i staviše mu na glavu, a tako i trsku u desnicu. Prigibajući prednju koljena, izrugivahu ga. Zdravu kraju živa svi. Vojnici sve gore postupaju s Isusom. Nije najgore što ga uči trnova kruna. Gore izrugivanje vojnika i svjetinje. Toga pogađa usred duše. A ipak njegovi mučitelji govore istinu. Isus je kralj, jedini, pravi, od kojega dolazi svaki istinski autoritet. Krist je po krvi koja je potekla ispod trnove krune osvijetio teret odgovornosti. Sudjelovanjem u njegovu kraljevstvu kršćanin može upravljati služeći drugima i u poniženjima iskusiti slavu svoga gospodina. Kriste, kralju naš, molimo te za sve one koji trpe zbog svoga autoriteta. Svojom krvlju ojačaj i prosvijetli one koji su na raznim položajima i priteci u pomoć onima koji trpe pod upravom drugih. Oslobodi nas od izrugivanja i svake nemilosrdne kritike kako bismo postali sposobni tebi susresti u onima za koje smo odgovorni. Oče naš koji si na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svagdani daj nam danas i otpusti nam na duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji si na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji si na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji si na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji si na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Dušansko čelo prekrasno, trnovit vje nas probada, a zatopljeni čablimu, kroz ruke noge prodiru. Peto tajstvo. Gospodin proliva krv na križnom putu. Uzeše dakle Isusa i noseći svoj križ
iziđe on na mjesto zvanog u Paskom, Hebrejski Golgota. Povorka u kojoj Isus pod teretom križa ide na Kalvariju nije junačka, pobjednička, ali je ipak povorka pobjede, pobjedna povorka ljubavi. Više puta Isus pada pod križem. Ne pada samo zbog tereta i iscrpljenosti. Surovost okoline, tamna pustoš duše, teret grijeha čitavog čovječanstva stručilo se na njega. No njegova ljubav ne poznaje granica. Jedina ljubav počinje uvijek iznova i ni u dubokoj vlastitoj boli ne gubi svita one koje ljubi. Gleda majku na putu, zahvaljuje Veroniki za nježnost, razgovara sa ženama koje plaču. Isus ne vidi vlastitu krv koja se proliva, koja teče. Njegova ljubav se više brine za druge. Zato nakon svakog pada uspijeva opet ustati i ponovno započeti svoj put prema Golgoti. Isuse, molimo te za sve one kojima njihov križ postaje pretežak. Svojom krvlju pomozi im ponovno ustati i nastaviti svoj put. Daj svima nama shvatiti kako se istinska ljubav u ovom svijetu dokazuje napose tako što čovjek unatoč vlastitoj slaboći nikada ne klone, nego uvijek započinje iznova. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Aha, dušu predade, sa ljubavlju i hodi se, u prsa koplje roni mu, i skrblju voda izbija. Šesto tajstvo. Gospodin proliva krv kod razapinjanja. O devetoj uri povika Isus i sa glasom: Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio?
najdublju poniženje iskusio Isus na križu u svojoj ostavljenosti. Do sada je u svom odnosu prema Otcu nalazio utjehu i pomoć još i u maslinskom vrtu. No sada mora proći kroz unutarnju tamu i ostavljenost u kojoj više ne osjeća očevu blizinu. Kao što je dao svoju krv, tako sada i njegova potpuno ostavljena duša doživljava prividni neuspjeh. Isus ostaje bez odgovora na svoje zašto. No ipak ne zdvaja, nego govori: Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. To je pobjeda vjere, trijumf ljubavi koja pobjeđuje sve. Gospodine Isuse Kriste, molimo te za sve one koji više ne vide smisao svoga života, za one koji su zbog razočaranja i neuspjeha, izdajstva ili tjelesnog trpljenja postali slični tebi na križu. Daj nam svima osjetiti snagu tvoje krvi, kako bismo se s tobom i u mračnim časovima svoga života mogli s povjerenjem predati očevoj ljubavi. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Da potpuno nas otkupi, na tijesku bila i za žet, za sebe sama ne mareš, i na bljuda je posljednju. Sedmo tajstvo. Gospodin proliva krv kod probadanja boka. Kad dođeše do Isusa i vidješe da je već umro, ne previše mu gorili, nego mu jedan od vojnika kopljen probode bok i odmah poteče krv i voda.
U Isusovom otvorenom boku, crkva je od početka simbolički gledala izvor iz kojega svi mi crpimo svoj život, vodu krštenja i krv novoga saveza. U sakramentima i danas nalazimo taj izbor života. Posebice na sakramenti pomirenja i Euharistije neprekidno pozivaju da se u susret s raspetim i uskrsnim Kristom očistimo od grijeha i primimo novi život. Dokle god živimo na ovom svijetu, slabi smo i postaćemo. Podložni smo zakonu smrti, ali upravo svojim umiranjem bivamo uranjeni u smrt Kristovu i u njegovu uskrsnuće. Neizmjerni je dar Božje ljubavi, što primanjem sakramenata već sada možemo postići punino zajedništvo s Bogom i s njegovim svecima. Kriste, Otkupitelju naš, molimo te za sve ljude koji te još ne poznaju, za one koji su zbog podvojenosti crkve ili zablude i grijeha isključeni iz milosne rujice tvojih sakramenata. Daj nam svima iskusiti kako je tvoja krv izvor pomirenja i veza jedinstva i ljubavi. Daj da revnim i dostojnim primanjem tvojih sakramenata budemo čvrsto povezani s tobom i međusobno, kako bismo bili sposobni živjeti i djelovati za tvoje kraljevstvo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, u kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasda, i u vijeke vijekova. Amen. Svi Boga radi grijesima, daj za spasa dođite, tko u njemu se okupa, od vrata će se očistit. Gospodine Isuse Kriste, razmatrali smo trenutke tvoga života u kojima si prolijevao svoju krv. Ponizio si se za nas da nas očistiš od grijeha, da nas posvetiš i učiniš djecom svoga Oca. Zahvaljujemo ti i molimo te milost kako bismo i mi mogli svoju krv i svoj život založiti za proslavu Božju i za spasenje braće i sestara. Daj da u radosnim časovima i u trpljenjima svoga života mislimo na cijenu svoga spasenja i da od svega srca odgovorimo tvojoj ljubavi. Amen. Zahvaljujmo Gospodinu, što sjedi zresne očeve, on krvlju nas je spasio i svetim duhom krijepi nas. Vječni oče, preglasimo ti
predragocijenu krv Isusa Hrista, kao zadovoljštinu za svoje grijehe, na utjehu duša u čistilištu i za potrebe Svete Crkve. Blagoslovljena krv Kristova. Navijeke blagoslovljena. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.